Dobar dan svima. Čovjek bi rekao kad gleda samo ove skupove, s jedne strane naše Kukuriku koalicije, naših 4 stranaka, i s druge strane HDZ-a. Čovjek bi rekao, očito je. Ovdje mogu se slagati više ili manje, ali ovdje je neki sadržaj. Ovdje se razgovara o nekom vremenu koje je pred nama i o zadaćama koje su pred nama u raznim područjima. Tamo se stalno riga vatra na neke imaginarne neprijatelje. Na nekog koji je strašan, koji je grozan, koji nešto užasno hoće, koji je na neki način strašno suprotstavljen svemu zašto se oni zalažu. I čovjek bi rekao, jasno je, nema uopće dileme. Tu se ide prema stvarnim temama, ide se prema stvarnoj budućnosti, ide se prema onima koji nikog ne mrze, koji nisu protiv nekog, ali imaju ono zašto jesu. Zbog toga što to izgleda tako očito, koristim ovu priliku prije nego što počnemo o našoj temi, da kažem, ljudi, ništa nije gotovo dok nije gotovo. Izbore nismo dobili, iako kad tako izgleda. HDZ još nije u opoziciji, iako vrlo često tako izgleda i vrlo često tako govori. Prema tome, 4. prosinca silno je važno da svoje prijatelje, familiju, susjede, koga god znate, podsjetite da izađu na izbore, jer nije gotovo dok nije gotovo. A kad bude gotovo, onda ćemo pobijediti. A sad na ovu... današnju temu u svakoj zemlji. A u zemlji kao što je Hrvatska, na ovom mjestu i ove veličine, dakle, zanimljivo, ali prometno, povijesno gledano mjesto, i mala zemlja. Mala zemlja u graničnom dijelu Europe. Za nas je pitanje vanjske i unutrašnje politike usko povezano. Dakle, praktički sve što je vanjska politika odražava se i na unutrašnju, i sve što je unutrašnje na neki način ima utjecaj na naše odnose, bilo sa susjedima, bilo sa Europom, bilo sa širom svjetskom zajednicom. Ako čovjek misli na oblik koji Hrvatska ima, gotovo svako područje je pogranično. Sa ogromnom granicom, sa svojim susjedima, Hrvatska ima to kao prednost, ako se naravno postavi da iskoristi to kao svoju prednost. Hrvatska također stoji u ovom trenutku pred jednom promjenom, u prvom redu u načinu mišljenja i funkcioniranja. Stoji pred promjenom u kojem se povećava količina prilika koje nam se otvaraju. Sa našim članstvom, pa i ne samo sa članstvom, sa 1. siječnjem 2012. Otvara nam se niz prilika koje do sada nikad nismo imali. Ali otvara nam se i jedna vrlo jasna perspektiva. A to je naš uspjeh ovisit će o nama samima. Korištenje i sposobnost da koristimo te prilike ovisit će o nama samima. Jedna obična šansa, pola milijarde eura samo za prvih 6 mjeseci 2013. Možda dobijemo 0, a možda dobijemo pola milijarde. Niko to neće odlučiti osim nas samih i naše vlastite sposobnosti. Tih pola milijarde je zapisano, određeno za projekte u Hrvatskoj. Da li smo mi kao zemlja, da li smo mi kao ljudi i da li smo mi kao uslužna djelatnost vlasti koja će u sljedeće 4 godine imati tu odgovornost, sposobni to realizirati, ovisit će samo o nama. To je mali primjer, ali su novci dosta veliki. Konačno, ono što nam se otvara u vremenu koje je pred nama je da Hrvatska preuzme jednu drugačiju ulogu u ovoj regiji. To je jugoistočna Europa, uglavnom zemlje koje su nekad činile Jugoslaviju, ali postepeno i zemlje kao što su Rumunjska, Bugarska,
vidjet ćemo kakva će biti sudbina Grčke. Hrvatska je u ovoj regiji zemlja koja će biti prva od naših nekadašnjih članica Jugoslavenske federacije, sada samostalnih država, iz ove regije koja će biti članica Europske unije. Vi se sjećate da je kod nas vladala ta atmosfera da je naš cilj da Hrvatska bude u Europskoj uniji, a mali bonus je da naši susjedi ne budu. U razdoblju koje smo prošli, politički smo sazreli i prepoznali smo da to nije mali bonus, da je to opasnost. Opasnost je ako i naše okruženje ne funkcionira po istim principima, više manje usklađenim zakonima, po na istim organizacijskim temeljima. Dakle, ako postoji nestabilnost u susjedstvu, nema stabilnosti za nas. Ako postoji nesigurnost u susjedstvu, nema sigurnosti za nas. Hrvatska, dakle, ima pred sobom. Hrvatska ima pred sobom mogućnost, nijedna zemlja, u ovoj pa i drugim regijama gdje su zemlje prilično ujednačene po veličini, ne može biti lider u svim stvarima. Ali u jednoj stvari može. U jednoj stvari može biti ovdje predvodnik, a to je predvodnik u dijeljenju vlastitog iskustva sa svojim susjedima i u pomoći cijeloj regiji da postepeno reformira svoje unutrašnje uređenje i dođe do razine europskih standarda i počne funkcionirati po europskim standardima, zato što je to bolje njima, a naravno bolje nama. Hrvatska u ovom trenutku ima šansu koju nikad do sada nije imala, a to je da postane ključni element, ključni čimbenik u stabiliziranju ovog dijela Europe. Za nas to je jedan europski posao. Jer bez stabilnosti ovog dijela Europe nema stabilnosti Europe. Kroz povijest puno je konflikata koji su postali sve evropski, pa neki i sve svjetski, dolazilo iz naše regije. I naša sposobnost da preuzmemo odgovornost za sebe i da preuzmemo odgovornost za svoju vlastitu regiju, ta naša sposobnost čini nas partnerima u Europi, a ne nekom još jednom malom problematičnom zemljom desno dole na zemljopisnoj karti. Hrvatska na taj način u Europu ulazi kao zemlja koja je sposobna učiniti jedan europski posao i zato je zemlja partner. Sposobnost da ne budete osorni i bahati kod kuće, a s druge strane snishodljivi i podvinuta repa čim pređete granicu, to je naša sposobnost. Temeljne politike koje stoje pred Hrvatskom u vremenu koje dolazi je očito s jedne strane iskoristiti komparativne prednosti koje imamo i iskoristiti niše koje nam se otvaraju. Dakle, politika prema susjedima je očito za nas važna politika, ne samo zato što je susjedstvo uvijek važno i zato što mi ulazeći u Europsku uniju ulazimo u jedan sustav pravila i stabilnosti, ali nikud ne idemo. Ostaćemo točno tu gdje jesmo. Dakle, zemljopisno ostajemo tu. I naši susjedi će uvijek biti naši susjedi i za nas važni. Ta politika za nas je važna i zato da stabiliziramo Hrvatsku, ali i zato da budemo u stanju obaviti jedan europski posao koji nas čini partnerima. Ta politika je usko vezana sa našom politikom i prema i unutar Europske unije. Hrvatska ima i snage, i sposobnosti, i reputacije već da radi europski posao i da unutar Unije kao stabilizator jednog osjetljivog dijela Europe bude zemlja koja recimo ima status, koji danas ima Finska možda. Zemlja prilično slična ili gotovo istog broja stanovnika kao i Hrvatska, također rubna u odnosu na Europu,
a zemlja čiji utjecaj daleko prelazi njezinu veličinu. To je naša ambicija i to je ono ne samo što ćemo učiniti, nego to je ono što nam se sada otvara kao mogućnost. Hrvatska u Europskoj uniji kao zemlja čiji utjecaj prelazi našu veličinu. Zato imamo snage i zato smo sposobni. Treća tema koja nam se javlja je iskoristiti ono što se već dogodilo. Hrvatska je članica NATO-a. To je super, jer znači jedan sigurnosni kišobran nad ovom regijom. I šta sad? Jesmo nešto s tim napravili? Jesmo dobili jedan mali segment proizvodnje bilo čega, žniranaca za opremanje NATO-a? Bilo čega. Zašto nismo dobili? Nema nikakvog razloga. Očito se nismo baš previše potrudili. Da li smo se uključili u kreiranje onog jednog segmenta koji nije vojska, koji nije sigurnost, koji nije obrana, koji je politika, a koji NATO ima i gdje jedna manja zemlja ili mala zemlja kakva je Hrvatska može imati puno veći utjecaj nego što je to uobičajeno u velikim multilateralnim organizacijama, zbog toga što je novi element NATO saveza upravo taj element političke komunikacije i političkih odnosa između zemalja članica, pa i formuliranja zajedničke politike. Tu se baš isto nismo isticali i to je nešto što ćemo u godinama koje su pred nama iskoristiti i kao svoj kanal komunikacije, jedini zapravo formalni u tom smislu kanal komunikacije sa Sjedinjenim Američkim Državama, ali i sa drugim zemljama članicama NATO-a. I to ćemo iskoristiti i za političku afirmaciju Hrvatske, a ne samo za sudjelovanje u jednom vojno-sigurnosnom savezu, što je za nas naravno posebno važno i kao naša sigurnost, ali i kao, ja bih rekla, naš etički stav. Postoje neke stvari koje kao društvo, pa makar mala zemlja, ne bi trebalo dozvoliti da se događaju bilo kojim ljudima, bez obzira da li su ti ljudi u našoj zemlji ili bilo gdje drugdje na svijetu. I to je također naša funkcija u NATO-u. Četvrta tema, jedna kojom se nismo bavili i koja je usko povezana na kojoj je usko povezana unutrašnja i vanjska politika, kao i na ovim drugima, ali ovdje ćete vidjeti zašto još posebno. Ako budemo neuspješni, u tom pogledu neće se dogoditi ništa. Ali ako budemo uspješni, a bit ćemo. Ako se ekonomski oporavimo, a hoćemo, onda će Hrvatska biti i zemlja u kojoj će s jedne strane ljudi moći sa slobodom kretanja ljudi putovati po drugim zemljama, učiti, ići na fakultete u drugim zemljama i vratiti se kući. Moći će ići preko ljeta ili duže raditi u drugim zemljama, ali će i drugi ljudi iz zemalja članica Europske unije moći doći u Hrvatsku. To je tema koja se možda najlakše ili najtočnije može opisati sa dvije riječi. Otvoreno društvo. Otvoreno društvo je dobro za komunikaciju među ljudima, ali otvoreno društvo je dobro, naravno, za svako društvo, pa prema tome u prvom redu za nas same. Ali da bi bili sposobni imati otvoreno društvo, da bi bili sposobni učiti od drugih ljudi, veseliti se raznolikosti, prihvaćati raznolikost, postajati sami različiti i graditi se u tome, da bi mogli živjeti kao otvoreno društvo, zato moramo biti pripremni. I to je jedan posao koji stoji pred nama. Ne smijemo se bojati, ne smijemo strašiti ljude, ne smijemo cijelo vrijeme pronalaziti neprijatelje i stvarati neprijatelje. Obrnuto. Trebamo se otvoriti i stvarati prijatelje. To je naša također šansa. O politikama prema susjedima rekla sam
barem uvodno, ono što će biti startna pozicija. One će se razvijati kroz niz od gospodarske suradnje na reformi institucija temeljem našeg iskustva pristupanja Europskoj uniji, zajedničkog nastupa na trećim tržištima, dakle cijelom nizu kulturne, da ne govorim, komunikacijske. Dakle, u toj komunikaciji sa susjedima Hrvatska ima masu prednosti koje u ovom trenutku ne koristimo ili ih nismo osvijestili. Primjerice, mi nismo Britanci ili Amerikanci da imamo engleski koji koristi cijeli svijet. Ali smo građanke i građani Hrvatske koji imamo hrvatski, koji razumije 20 milijuna ljudi. To je šansa za naše kulturne industrije, za medijske industrije, za izdavaštvo, za obrazovanje. To je ogromna šansa u komunikaciji sa susjedima, u stvaranju novih izvoznih proizvoda. Obrazovanje je također naš potencijalno izvozni proizvod. Prema tome, to je nešto na čemu radimo u komunikaciji sa susjedima. Što se politike unutar Europske unije tiče, naš je stav, bez obzira na našu veličinu, Hrvatska je buduća proaktivna kreatorica europskih politika. Niti ćemo si umišljati, niti jesmo zemlja veličine, ne znam, Njemačke ili Francuske. Ali smo važna zemlja na važnom mjestu koja kao svoju glavnu komparativnu prednost, ako je u stanju, ima prvoklasne ljude. I u toj komunikaciji i pozicioniranju Hrvatske unutar Europske unije koristit ćemo ne toliko mišiće i broj, jer ih nemamo, ali koristit ćemo pamet. Koristit ćemo glavu, koristit ćemo naše prvoklasne ljude koji nas mogu pozicionirati unutar Europske unije kao ljude koji sukreiraju europsku zajedničku vanjsku i sigurnosnu politiku, kao ljude koji koriste one šanse koje nam to članstvo pruža. A između ostalog, ja uvijek kažem, za nas najvažnije što se Europske unije tiče nisu novci, nego je stabilnost. Ali i novci su važni, kao što je poznato. U ovoj situaciji nama se pruža mogućnost da za razvojne projekte u Hrvatskoj, koristeći europske fondove, imamo više novaca nego što smo ga ikad imali. Ali nam se otvara i mogućnost da naučimo drugačije misliti i o europskom, jer moramo, i o hrvatskom, jer hoćemo, proračunu. Na drugi način na koji proračun nije nešto što Sabor jedanput izglasa i više nikad ne zna šta se dogodilo. Ja sam u svojoj karijeri političkoj vjerojatno vidjela otprilike 36 proračuna. 12 godina proračun i onda po 2 rebalansa u prosjeku godišnje. Nikad nisam vidjela kako su se ti novci potrošili. Taj dio Europska unija također mijenja. Taj dio mijenja zbog toga što je logika koju ona nosi sa sobom drugačija od ovog, ajmo baciti kroz prozor pa ćemo vidjeti da li će nešto nastati. Dakle, moraš pokazati da si izgradio tu školu, da si napravio tu cestu, da si, napravio kulturni centar, bilo šta zašto si dobio projekte, da si zasadio te njive za koje si dobio poticaje. I to je također jedna nova logika koja nam se otvara sa članstvom u Uniji. Još jedan element koji tu postoji, ja sam se ga ovdje zapisala na ovom blesimetru kao podsjetnik. U cijelom nizu stvari postoji mogućnost razvoja bazirana na našem budućem članstvu. Ovdje sam uzela za primjer regionalni razvoj, zato što je zanimljivo u kojoj mjeri tu postoji sinergija između onoga, između područja gdje postoje sredstva u europskim fondovima za razvoj i onoga što su naše temeljne poluge gospodarskog razvoja u sljedeće 4 godine. Sredstva iz europskih fondova mogu se povlačiti za područja energetika, okoliš,
promet, razvoj ljudskih resursa i regionalni razvoj. Naše, dakle, tih 5 elemenata. Naše 4 poluge su energetika, okoliš, promet i turizam. Dakle, 3 ključne točke se u potpunosti preklapaju. I čineći sinergiju između onoga što mi vidimo kao motor hrvatskog razvoja i onoga gdje nam stoje na raspolaganju sredstva iz europskih fondova, ali ne više kako se kome svidi, ko će dati svom prijatelju iz razreda, ko će dati svom rođaku na selu, nego na način jasnih kriterija, jer europski novci sa sobom donose jednu instituciju koja se zove OLAF. A OLAF pazi da nema više onoga ja tebi dam 100, a ti meni vratiš 50 ispod stola. Nego ono što si dobio moraš pokazati da si utrošio za projekte koji su se stvarno napravili. Za naše uvjete to je, ja bih rekla, jedan pomak koji će nam omogućiti da ne gledamo unatrag kao danas i kažemo mi se borimo protiv korupcije, zatvaraju naše kolegi i kolegice iz stranke lijevo i desno. Nećemo se mi tako boriti protiv korupcije. Mi ćemo se boriti tako protiv korupcije da ju preveniramo, da spriječimo unaprijed da dođe do korupcije, a ne tako da onda gledamo vlastite su kreatore dosadašnje politike kako jedan po jedan kaplju u zatvor. I tu nam pomaže Europska unija. Konačno, uz niz drugih elemenata, da vas s njima sada ne zamaram, ono što nam pruža šansa u multilateralnim organizacijama, dakle organizacijama gdje postoji šansa da se Hrvatska afirmira kao jedna proaktivna, kreativna zemlja zanimljivih ljudi, jer naša šansa kao male zemlje koja dolazi kasno, naša glavna šansa je kreativnost. Mi ne možemo biti dosadni, mi ne možemo biti konvencionalni, mi nemamo pravo biti glupi. Mi moramo biti kreativni. I to je najveći izazov i to je zapravo najveće veselje koje nas čeka i koje je pred nama. Mi imamo prostor da upotrebimo ono što je hrvatski apsolutno najveći i najvažniji resurs, a to su ljudi. I to ćemo upotrebiti. I konačno, posebni projekti u okviru onoga što je buduća vanjska politika, ali usko povezana, vidjet ćete, i sa svim ostalim politikama, su i nešto što ja ovdje zovem posebni projekti. To su zapravo inicijative koje mogu doći iz područja vanjske i europske politike, a povezuju se sinergijski sa svim drugim segmentima u vladi. Jedan takav posebni projekt veže se na ovu činjenicu koju sam spomenula, a to je da imamo prednost jezika. Naš jezik više ili manje razumije 20 milijuna ljudi. Unutar toga, koristeći tu prednost, promovirajući i pojedine industrije, kao što je medijska, kulturna i tako dalje, obrazovanje, ali i promovirajući kroz jednu meku komunikaciju ili meku diplomaciju hrvatsku kulturu, znanost, dakle kroz jednu zakladu koju ja ovdje zovem Zaklada Mažuranić, možemo ju zvati nekako drukčije, koja nije napravljena za cijeli svijet, ali ćemo je napraviti za ovu regiju po uzoru na ono što je recimo Britanski savjet kao jedna promocija koja koristi engleski jezik na cijelom svijetu. I imamo medije. Za medije je silno važno, zato je važno da mediji budu kvalitetni. Ja bih rekla u ovom slučaju prvenstveno televizija, koja može biti BBC ove regije baš zato što ju svi razumiju, ali zato mora biti i na toj razini. To je također instrument promocije jedne zemlje i promocije Hrvatske. I konačno, kao ilustraciju, jedan projekt koji ne mogu zaobići jer je mene previše drag, a radit ćemo ga, već smo se svi o tome dogovorili i razgovarali, a to je projekt Hrvatske Provanse.
To je prekogranični projekt, uključuje Hrvatsku, uključuje Bosnu i Hercegovinu. To je projekt koji polazi od pretpostavke da imamo jedan dio Hrvatske koji po klimi, arhitekturi, životinjama, biljkama, svjetlosti, tradiciji, vizurama izgleda kao Provansa. Siromašan je i uglavnom ga ljudi gledaju s podozrenjem. To je Dalmatinska zagora. Dakle, to je zaleđe dalmatinsko. To je dio koji se razlikuje od Provanse samo po tome što u Provansi ima dijelova koji su i 300 km daleko od mora, a ovdje nema ni jedan koji je najdalje, vjerojatno 50 km daleko od mora, u kojem postoji temelj za razvoj nečega što je turizam, koji je već ovdje, ali ajmo reći turizam budućnosti, a to je turizam gdje ljudi posjećuju životne stilove, a ne lokacije. Gdje ljudi idu upoznat kako žive drugi ljudi. Idu malo s njima zajedno to iskusiti. To je područje koje treba i može se kao prekogranični projekt razviti u područje spektra poduzetništva, od poljoprivrede do škola kuhanja, do tradicionalnih sportova, do novih sportova, do, ne znam koliko od vas ljudi zna da je recimo Dudov svilac autohtoni, postoji u Konavlima gdje ljudi od njega proizvode svilu kojima vezu konavoske nošnje. Sve što se može brat, učit, radit je sastavni dio te ponude i projekt Hrvatske Provanse je, osim što je prekogranični, je naravno i projekt gospodarski, i projekt regionalnog razvoja, i projekt obrazovanja, i projekt poduzetništva. U sebi sadržava ono što bi željeli, sadržava kao jedan simbol ono što bi željeli da bude karakteristika naše buduće politike i što bi željeli da bude karakteristika Kukuriku vlade i Kukuriku koalicije. A to je zajedno sinergijski u postizanju rezultata, svako sa svojim doprinosom, svako sa svojim idejama iz različitih područja prema jednoj i jedinstvenoj zvijezdi koja nam je pred nama kao cilj, koja u ovom slučaju nije evropska, tamo ćemo doći još puno ranije, nego je pobjednička. Nego je ideja da ćemo zajedno napraviti zemlju u kojoj ćemo se svi osjećati dobro, u kojoj neće biti ljudi bez posla i u kojoj neće biti ljudi koji će se sramiti svoje vlasti. A to je ono što nam se događa sada. Za vlast na koju možemo biti ponosni. Hvala vam.